Obilježavanju tjedna mobilnosti pridružio se i Dječji vrtić Gaza. Današnji dan bio je posvećen prijevoznim sredstvima koji su alternativa vožnje automobilom, pa su djeca u vrtić stigla svojim biciklićima i romobilima kojima su se potom zajedno provozali dvorištem. U dječjem vrtiću u Gaza danas je bilo posebno živo. Obilježen je tjedan mobilnosti, kampanja koja se provodi diljem Hrvatske, a jedan od ciljeva joj je promoviranje zdravih načina kretanja. Ova predškolska ustanova inače je poznata kao sportski vrtić, pa se u njemu kretanje, vježbanje i sport kao način života promiču svakodnevno. U dječjem vrtiću u Gaza imamo 5 sportskih skupina od 2,5 godine pa skroz do polaska u školu. Vježbamo 4 puta tjedno i evo jako poznajemo se sa svim sportovima i jako smo vrijedni po tom pitanju. Mališani su se danas okušali u vožnji svojim omiljenim prijevoznim sredstvima, romobilima i biciklima kojima su se provozali na 2 poligona u dvorištu vrtića. Ti si biciklistkinja danas ili voziš romobil? Bicikli. Zašto si izabrala bicikl danas za prijevozno sredstvo? Zato mi je brži. A reci mi, znaš li voziti na 2 kotača ili se još uvijek koristiš pomoćnima? Bez kotačića pomoćnih. Ko te to naučio? Tata. Voliš inače sport? Da. Baviš se nečim? Doma vježbam tenis. Što ti misliš zašto je važno da djeca vježbaju, da se bave sportom? Da budu zdravi. Osim što voziš romobil, baviš li se možda još nekim sportom? Da. Ideš li ti na neki trening? Na gimnastiku. Na gimnastiku. Zašto si izabrala baš gimnastiku? Što ti je tamo zanimljivo? Poligon. A što se sve radi na gimnastici? Svijeće, kolci, zvijezda. I koja je tebi najdraža vježba? U čemu si najbolja? Što ti onako baš dobro ide? Zvijezda. Jel ti voliš sport? Da. Zašto? Zato je mi onako nekako poseban i to. A imaš li neki omiljeni sport koji najviše voliš? Da. A to bi bio? Nogomet. Zbog čega baš nogomet? Zato je ono šutaš loptu i to. A što si danas radio ovdje? Vozio si se na čemu? Na bicikl. Zašto se djeca trebaju baviti tjelesnom aktivnošću? Zato da budu jači. Jesi ti jak? Da. Super. Za klince iz vrtića Gaza sportski duh je svakodnevica, a na nama je učiti od najmlađih.